Uvažene kolegice i kolege, jeste li možda primijetili kako premijer komunicira o povećanju minimalne plaće? Kaže on, porast će minimalna plaća na 3.750 kuna jer je to lako pamtljivo, taj iznos. Naravno da nikome nije 3.750 kuna lako pamtljivo, pa mu ja odmah sugeriram da uzme pamtljiviji iznos koji je 4.000 kuna, evo to ćemo još lakše zapamtiti, nego on kaže to je 500 eura i zato je lako pamtljivo. Pa ja bih ovdje prvo uvodno zamolila premijera, budući da još uvijek imamo svoju valutu i da ne znamo kada ćemo doista primiti euro s obzirom na inflaciju i sve ostalo što nam prijeti, da se izražava u hrvatskim kunama kada konstatira kolika će biti minimalna plaća i razmišlja uopće o okvirima toga što jest, a što nije pamtljivo hrvatskim građanima, jer je njima, evo iznenadit ćete se, još uvijek pamtljiva hrvatska kuna. Kada bi mi imali premijera koji doista živi u realnosti, a ne u svojoj imaginarnoj budućnosti kao što je on već sada, neovisno o društvenoj i ekonomskoj situaciji u svom sutrašnjem euru, da ne idem i oštrije pa govorim možda i briselskoj karijeri jer je na tu valutu tamo već dobro navikao, onda bi se malo drugačije odnosili prema ovoj minimalnoj plaći. Jer što je problem s minimalnom plaćom? Naravno, svi smo za povećanje minimalne plaće. I to nije sporno, u situaciju u kojoj se danas nalaze hrvatski građani, svaka je mjera dobrodošla. No dvije stvari ostaju sporne. Jedna je način kako se govori o minimalnoj plaći, a druga je način na koji će se ta minimalna plaća doista povećati. Kada govorimo o tome kako se govori o minimalnoj plaći, onda moramo biti svjesni da se ona predstavlja kao veliki uspjeh, što više revolucija, tako će premijer reći, da se to još nikada nije dogodilo, da ona ide u ovakvom iznosu u odnosu na medijalnu plaću. Međutim, previdjet će činjenicu da je on odgovoran zato što se to nikada prije nije dogodilo, odnosno vlade HDZ-a u najvećoj mjeri, jer su oni ipak ovu zemlju vodili. Druga stvar kada se komunicira o minimalnoj plaći, a koja se predviđa, je činjenica da mi ne možemo govoriti o rastu minimalne plaće bez da budemo svjesni tko će tu minimalnu plaću doista i isplatiti. Dakle, ovdje se pokušava producirati neki nepostojeći, a opasni sukob između radnika i poduzetnika. U državi koja ima razvijenu ekonomiju, koja je ikada krenula putem sustavne, a ne divlje tržišne ekonomije, mi bi možda i mogli govoriti o kapitalizmu i eksploataciji radnika u ovom klasičnom zapadnom smislu. Međutim, u Republici Hrvatskoj, u kojoj nikada nismo imali nešto što je ozbiljan i sustavan kapitalizam, a eventualno smo razgovarali o njegovoj ortačkoj varijanti, smiješno je poduzetnike kao propulzivni dio Hrvatske, koji jest negdje između 3-4%, ali koji nas vuče sve naprijed, suprotstavljati radnicima i time stvarati animozitet među našim građanima umjesto da se oni, što bi trebali, ujedine zajedno u borbi za bolji životni standard. Jer što je pogrešno, vraćam se na ovu prvu komunikaciju o minimalnoj plaći, 10%. Ok, ali što doista u praksi znači 10%? Ja sam pitala državnog tajnika. Ako ulje sad s inflacijom raste 17%, ako kruh raste 3%, a raste u zadnjih 6 godina 8%, što to u životnim valutama, u kruhu, u mlijeku, u siru znači za naše građane? Znači li uopće išta? Ili će sutra i ovo povećanje, ako nije već danas, pojesti inflacija? Dakle, mi se moramo, umjesto apstraktnih brojki, ja moram priznati da smo se svi zajedno, i to je i kritika i samokritika, pretvorili u Državni zavod za statistiku jučer i danas, kada smo kritizirali premijera i govorili o minimalnoj plaći, moramo početi govoriti o onome što će ljudi razumjeti. Što mi briga što mi raste minimalna plaća? Znači li to da ja, jer kad govorimo o minimalnoj plaći, govorimo o ljudima koji nemaju za osnovne životne potrebe. Znači li to da ja imam sutra više kruha u kući? Ili da ga imam uopće? Dakle, to je ta valuta u kojoj bi trebao državni tajnik znati govoriti našim građanima i reći to vam je više, a nije, s obzirom na ovu inflaciju kruha danas, i hoće li uopće to biti više kruha sutra. I drugo, ne postoji sukob između poduzetnika i radnika. Postoje samo hrvatski građani koji su žrtve loše ekonomske politike iz šupljega u prazno,
koja se ogleda Hvala. Imamo nekoliko na leđima, odnosno prva na teretu svih naših građana. Zastupnika Mira Bulja, izvolite. Hvala lijepo. Minimalna plaća, naravno da svi želimo da bude što veća, ali vi ste također u pravu da ne možemo kazati točno na toliko. Ja volim da je matematički, da su svi zaposleni, svi mi ovdje među nama bi volili da kad podijelimo da je to preko 1000 eura plaća. Činjenica da ne uvjetuje to ni vlada, ni mi, nego uvjetuje trenutna gospodarska situacija, broj zaposlenih. Međutim, jedan detalj sam primijetio kao gradonačelnik, da u gradskim upravama, tako i uredima, upravama drugim, oni koji ne rade su zaštićeni ko lički medvjedi. Oni i njihove plaće. Međutim, ima tu i radnika koji zaslužuju duplo veće plaće. Ja mogu to navesti na primjeru i navesti malo poslije. I ti su zaštićeni. Ljudi koji su u sustavu su prezaštićeni, mogu raditi, ne raditi, zajamčeno im bolovanje, vrlo teška je proces. Hvala, poštovana zastupnica Selak Raspudić. Procjene poduzetničkih udruga su da oko 70% ljudi direktno ili indirektno ovisi o državnim plaćama. Dakle, na neki način ovu mjeru će pozdraviti zato što ne moraju, a ne da ne moraju, nego nisu nikada ni bili u ovakvom okruženju u poziciji samostalno se razvijati, poduzetnički se razvijati i onda sami zarađivati i svoje plaće, ali i plaće svojih zaposlenika. Dakle, naravno da nema smisla govoriti o minimalnoj plaći bez da smo poduzeli ozbiljne reformske mjere na široj razini, povećali produktivnost rada, reformu lokalne samouprave i u krajnjoj liniji reducirali naša izdvajanja. Ali ovo sve, nažalost, postalo na razini floskule i ljudima nezanimljivo zato što smo toliko govorili o reformama, a nikad se nijedna nije doista dogodila. Kako je izgledno u mandatu ove vlade, vjerojatno ni neće. Poštovani zastupnik Hajduković. Hvala lijepo, kolegice Selak Raspudić. Ja ću riskirati još malo biti Državni zavod za statistiku, a onda ću to prevesti na hrvatski jezik. Dakle, u Hrvatskoj 14% BDP-a naši građani troše na hranu. Po tome smo predzadnji u EU, jedini iza nas je Rumunji koji troše 18%. Prevedeno na hrvatski, Hrvati većinu svog dohotka troše na hranu, a to govori o siromaštvu nacije. Jer kada pričamo o medijalnoj plaći, kada govorimo o 7000 kuna fiktivno, što je prosječna plaća, ali to je točan zbroj netočnih podataka, nažalost dolazimo do toga, neki zarađuju 100 000, neki zarađuju ovaj minimalac. I dok 1,7% stanovništva koje drži većinu štednje u Hrvatskoj sanja o skijanjima i ljetovanjima, većina našeg stanovništva se doslovno sanja o toploj sobi i o punom tanjuru. I to je hrvatska stvarnost. Sa ovim povećanjem nećemo puno promijeniti. Hoćemo nešto, ali kao što ste rekli, inflacija će pojesti većinu vjerovatno. Uvaženi kolega Hajduković, odgovorit ću vam kao Državni zavod za statistiku. Jedno od poraznih istraživanja koje smo mogli vidjeti je pokazalo da recimo kada govorimo o hrani, da Hrvatima ključno u odabiru namirnica nije porijeklo namirnice, nije ni kvaliteta namirnice, nego isključivo njezina cijena. I tu prednjačimo u EU, što vam govori sve o našoj kupovnoj moći. Istodobno da nastavim na tragu ovih važnih podataka, ali se nekad bojim da oni kao neka apstrakcija ne dolaze do ušiju i svijesti naših građana, zato i volim da pokušamo govoriti u konkretnim životnim mjerama, onda prosječna medijalna plaća, medijalna, to je velika razlika, plaća 6000 kuna, a 7800 kuna potrošačka košarica. Pa govorimo li već sada o tome da je većina naših građana unutar siromaštva, ako si ne može zaposleni član obitelji koji ima dvoje djece, ne može tu obitelj uzdržavati i platiti tu potrošačku košaricu? To je pravo pitanje. Ne ovih 50 000 koji imaju minimalnu plaću, nego cijeli ovaj broj koji iznad toga, a koji prešućuje. Zahvaljujem se. Dakle, činjenica je da minimalna plaća ne osigurava dostojanstven život, ne ovaj iznos, to je apsolutna činjenica. Činjenica je i to niti da, a zapravo plaće sve do prosječne ne osiguravaju dostojanstven život. Međutim, vi ste rekli jednu stvar sa kojom se zaista ne slažem i mislim da ju treba ovdje izreći. Dakle, ovaj optimizam da kada bi poduzetnici, svi poduzetnici imali bolje uvjete
poslovanja da bi tada nužno i svim radnicima plaće bile više, to jednostavno nije točno i tu vas čitava realnost zapravo strukture našeg poduzetništva demantira. Mi još uvijek u strukturi poduzetništva imamo velik broj onih, velik broj, značajan broj, ne u IT sektoru, ali u drugim industrijama koji voze aute za 150 tisuća eura, a isplaćuju minimalne plaće radnicima. I da, postoji onda sukob interesa između tih radnika i njihovih poslodavaca. Mi još uvijek, poštovana zastupnica Selak Raspudić, hvala vam lijepo, hvala. Izvolite. Ono osnovno što vi imamo je lošu ekonomsku politiku iz šupljeg u prazno, možda to najbolje karakterizira tu ekonomsku politiku, koje su žrtve i poduzetnici. Dakle, ja ne govorim o nekoliko ortaka koji su zaradili milijune, nego u prosječnom hrvatskom mikropoduzetniku, jer mikro i malo poduzetništvo je ono na čemu bi se trebala temeljiti zdrava ekonomska politika. Dakle, sukob između njih i radnika. Ovo što ste vi govorili, ja doista ne razumijem odakle toliki strah od poduzetnika. Postoje dobri i loši poduzetnici. Na prosjeku, u razini prosjeka, kao i ostali ljudi. Dobri i loši saborski zastupnici, dobri i loši profesori. Ali zaključivati generalno, kao što ste svojevremeno i govorili o tome da se mogu organizirati pa će napraviti neki antiradnički referendum u Hrvatskoj, pa 3-4% poduzetnika, da su oni prijetnja radnicima. Ne, poduzetnici u Hrvatskoj, ako ćemo pokušavati načelno zaključivati, uz naravno iznimke, su na rubu preživljavanja. I ako rade po zakonu, mogli bi zaključati bravo. Hvala. I mi moramo poštovani pomoći njima, a time ćemo Josip pomoći Bolić i radnicima. Hvala vam lijepo. Izvolite. Hvala lijepo. Kolegice Selak, ne slažem se sa vašim dijelom koji ste rekli da smo mi, to jest da je vlada uredbom koju je donijela danas u sukob stavila i radnike i poslodavce. Ne slažem se s time jer to nije i nekakav jednostrani akt ili nekakva jednostavna misao koju je premijer izgovorio, a da prije toga nije bilo razgovora. Znači, postoje razgovor između sindikata, poslodavaca, njihove želje koje su oni izgovarale i ono što je rekla vlada. Ali nije rekla mi ćemo sad vama dati tih 350 kuna kao teret, pa nećemo dati nikakvu kompenzirajuću mjeru u sljedećoj godini da nadoknadite taj veći trošak. I naša matematika kaže da tih 350 kuna puta 12 mjeseci je 4500 kuna, da je to još jedna plaća i nešto više od 750 kuna više u godinu dana. Kad to usporedimo s onih 5 proteklih godina, to je iznos od gotovo 16.000 kuna više koji ti radnici sa ovom vladom dobivaju nego što su dobivali prije 5 godina. I to nije beznačajan iznos u toj industriji tekstila, kože i tako dalje. Ali se itekako vodilo da svako je povećanje bilo i kroz kompenzirajuće mjere vraćeno poslodavcima. I nemojte ljudima govoriti krive stvari. Dakle, i zaštitarska uz tekstilnu industriju o kojoj smo dosta govorili, međutim, a da ne spominjem uslužnu industriju koja je odmah uz njihov bok i koja itekako kaska s primanjima. Međutim, dakle, kolega Borić, ovo ne morate mene uvjeravati, ovo nije pitanje neke moje interpretacije. Kao i svi, pratim ono što se događa u javnosti i pratim reakcije glavnih poduzetničkih udruga. Dakle, ovo nije pitanje mog nezadovoljstva, niti je pitanje mog glasnogovorništva. Ovo je pitanje samo prenošenja temeljne javne poruke koje smo svi čuli, a to je da vi možete govoriti da su poduzetnici zadovoljni, ali oni su okupljeni unutar svojih udruga, a sve te udruge su vam rekle zadirati u naš džep, a onda se hvaliti time da povećavate minimalnu plaću ne dolazi u obzir. I zatražili su vas da im to kompenzirate, a još niste pronašli način niti jasno rekli kako ćete to učiniti. Dakle, ne morate mene uvjeravati. Oni su svoje rekli. Vi ste to vidjeli isto kao i ja. Poštovani zastupnik Glavašević. Hvala gospodine potpredsjedniče Sabora. Znalo mi se ovdje dogoditi da dignem repliku, ali da me kolege ne vide, ali sad mi se dogodilo da nisam digao repliku, ali ju imam. Pa kad smo već tu, samo sam želio reći. To je kompenzacija, evo, kao dobro, što je rekao kolega Borić. U svakom slučaju, hic rodus, hic salta. Kolegice, samo sam želio reći da se slažem s vama da je država uništila mnoge male i mikropoduzetnike, ali isto tako da baš u ovim okvirima ove još uvijek tranzicijske ekonomije na neki način ili posttranzicijske ako želite, mislim da je dobro da postoje mehanizmi zaštite radnika od onih poslodavaca kakvih ima, jer takvih priča nažalost svaki dan ih čitamo u novinama, koji
nekakav višak vrijednosti umjesto da investiraju u radnike i na taj način stvaraju još veću vrijednost, zapravo uzimaju i samo sebi. Dakle, da se radnike naprosto zaštiti od nekakve eksploatacije. Evo, čisto toliko. Hvala. Poštovana zastupnica Selak Raspudić. Ne mogu se slagati više u tome da trebamo zaštititi radnička prava i da su radnici, pogotovo žene, pogotovo trudnice, pogotovo žene koje se vraćaju nakon rodiljnog dopusta, jedne od najnezaštićenijih društvenih skupina. Međutim, treba imati u vidu da taj izmišljeni poduzetnik babaroga koji čeka da eksploatira svog radnika, osim u marksističkim udžbenicima koji su u jednom svom dijelu bili interesantni, čak i društveno korisni, ne postoji. Jer ne postoji veći trošak za radnika nego za poduzetnika nego izgubiti dobrog radnika. Pa to je najveći trošak. Vi uložite u osobu, onda morate na tržištu tražiti novu. Dakle, poduzetniku je u interesu moći platiti i zadržati radnika. A mi trebamo stvoriti sustav u kojem se neće ljudi prijavljivati na minimalcu, a onda ostalo sve odrađivati u sivoj zoni jer nitko ne može funkcionirati tako da plaća sve doprinose državi. Kada država na široj ekonomskoj politici zakaže, onda od toga stradavaju i radnici i poduzetnici koji se zajedno trebaju izboriti za bolje stanje, a ne jedni protiv drugih. A sada će govoriti...